kakvi će biti dogovori što se tiče onoga što je bilo. To su problemi koji su nastajali u komunikaciji. Vi znate da je Milanović na najvulgarniji mogući način vrijeđao ministra obrane, vrijeđao mene, vrijeđao cijeli HDZ, proglasio Banožića da vodi tamo županijsku ispostavu neke naci stranke. Prema tome, tu je najveća odgovornost na neprimjerenom jeziku i korištenju najgrubljih diskvalifikacija koje dolaze od Milanovića. To je cijelo vrijeme tako u cijelom eteru, to što ste se vi kao mediji i javnost navikli na to, pa dio to tolerirali, nešto HDZ nije drag. To je puno ozbiljni problem za hrvatsko društvo, nego za HDZ.